Dr. Marta Stout, sociopati susjedstva, poglavlje 12. Savjest u najčišćem obliku, znanost glasa za moralnost. Nije dobar musliman onaj koji jede do sita, a bližnjeg pušta da gladuje. Muhammed. Što koristi čovjeku ako dobije sav svijet, a pritom izgubi dušu svoju? Isus. Čovjek koji zna kako cijepati atom, ali u srcu nema ljubavi, postaje čudovište. Krišnamurti. Kako god se okrene, život bez savjesti propali je život. Mi, koji volimo i imamo savjest, zaista smo veoma sretni čak i dok vodimo svakodnevne živote ispunjene poslom, refleksivnim davanjem i uzimanjem i običnim zadovoljstvima. A savjest je najčešće upravo takva, refleksivna i obična. Bez pompe i uglavnom bez da je se primijeti, savjest pridaje sitne djeliće smisla našim normalnim i spontanim svakodnevnim interakcijama sa svim i svakim od nas. Catherine i Fred nisu razmišljali o visokoumnim principima kada su pošli da oslobode svisca koji, ispostavilo se, zapravo uopće nije ni bio zarobljen. Nisu bili ni pobožni, ni odvažni, ne naročito učinkoviti, a nipošto ni racionalni. Jednostavno im se činilo ispravno pokušati pomoći životinji i zbog toga su se nekako dobro osjećali. Da iskoristimo star i opće shvatljiv izraz, pomicanje tog kamena bilo im je dobro za dušu. Kada je savjest u pitanju, zapadnjačka je kultura tijekom stoljeća napredovala od vjere u nepromjenjivo Bogom dano znanje o dobru i zlu, do vjere u Freudovu ideju kažnjavalačkog superega, do shvaćanja da je savjest utemeljena u našoj normalnoj i pozitivnoj međusobnoj povezanosti. Kao aktivan osjećaj odgovornosti usađen u našu emocionalnu privrženost, savjest se razvila u čisto psihološki konstrukt. No, u nekoj vrsti filozofskog punog kruga koji se vraća na crkvene početke, savjest je također mjesto gdje se sastoji psihologija i spiritualnost, pitanje po kojem se preporuke psihologije i učenja velikih vjerskih i duhovnih tradicija svijeta sasvim slažu. U nevjerojatnom sjedinjenju tokova, gdje se čak i radikalni materijalisti i mistici prešutno sastaju, bihevioralna znanost, evolucijska psihologija i sve tradicionalne teologije slažu se da je posjedovanje snažne savjesti izuzetna prednost, a da neimanje nikakve savjesti najčešće dovodi do propasti i skupine i pojedinaca. Psiholog bi rekao da nam se kada preuzmemo dio odgovornosti za dobrobit drugih, naša djela čine prirodna ili egosintonična, a vlastito se zadovoljstvo životom povećava. Biblija jednostavno kaže, blaženije je davati nego primati. Kao psiholog mogu vam reći da je izostanak aktivnog osjećaja odgovornosti temeljenog na emocionalnoj privrženosti povezan s beskonačnom, obično uzaludnom zaokupljenošću dominacijom, čija je posljedica znatno remećenje života i s vremenom pogoršanje. Buda je to ovako sročio. Sve što jesmo, posljedica je onoga što mislimo. Ako čovjek govori ili djeluje sa zlom misli, slijedi ga bol. Ako čovjek govori ili djeluje s čistom misli, slijedi ga sreća, kao sjenka koja ga nikada ne napušta. U svom psihološkom proučavanju pojedinaca s izuzetnom savjesti, Ann Colby i William Damon pišu, citiram: "Pozitivnost koja sadrži optimizam, ljubav i radost usko je vezana s moralnošću, kao što vidimo u životima naših uzora." Kraj citata. Buda se ponovno slaže, kaže, citiram: "Da bi sigurno kročio labirintom ljudskog života, čovjeku treba svjetlost mudrosti i vodstvo kreposti." A naravno tu je i zlatno pravilo koje čovječanstvu predstavlja najdrevniju etiku uzajamnosti, a možda i najjezgrovitiju i najjasnije operacionaliziranu moralnu filozofiju od sviju.
Konfucije je samo bilježio još stariju kinesku uzrečicu kada je zapisao: ne čini drugima što ne bi htio da se čini tebi. A kada je Isus rekao: čini drugima kako bi htio da drugi čine tebi, govorio je o već stoljećima cijenjenoj židovskoj poslovici koja je poučavala: što ti je mrsko, ne čini drugima. To je zakon, sve ostalo je tumačenje. Mahabharata govori sljedbenicima hinduizma: ovo je ukupnost dharme, ne čini drugima ništa što bi ti nanijelo bol da se tebi čini. A također i u plemenskim tradicijama nigerijske jurube kažu: onaj koji bi šiljastim štapićem uštipnuo malog ptića, prvo bi trebao isprobati na sebi da osjeti kako boli. A vjerski vođa Lakota, crni jelen, učio je: sve su stvari naš rod, što činimo svemu, činimo sebi. Sve je zapravo jedno. Šačica religija koje se ne drže moralne uzajamnosti suvremene su i u pravilu čine moralnu toplinu drevnog zlatnog pravila još primamljivijom pored svoje jezive prirode. Za primjer, možemo citirati kreacionistički pokret, militantnu antisemitsku i antikršćansku skupinu koja se prije nazivala svjetskom crkvom stvoritelja, što je religija utemeljena na ljubavi za bijelu rasu i propisanoj mržnji za sve ostale. Unutar te doktrine, svatko tko nije bijel po definiciji je pripadnik jedne od blatnih rasa. Središnje moralno pravilo kreacionističkog pokreta izražava se na sljedeći način, citiram: što je dobro za bijelu rasu, najviše je vrlina, što je loše za bijelu rasu, najgori je grijeh, kraj citata. Ne iznenađuje da je dugoročni cilj kreacionističkog pokreta okupiti bijelu rasu da postigne dominaciju nad čitavim svijetom. Dobrodošla je suprotnost da se većina vjera i duhovnih tradicija priklanja zlatnom pravilu, a također i nekom obliku vjere crnog jelena da je sve zapravo jedno. Jednost je u nekim religijama temeljnije načelo nego u drugima. Primjerice, dok judeokršćanska tradicija uči sljedbenike da vole svoje bližnje, istočni misticizam uči da je individualnost, ego, od početka iluzija sama po sebi, da se ne razlikujemo od Boga niti jedni od drugih i da smo stoga u duhovnom smislu sami sebi bližnji. U knjizi Mir je svaki korak, vjetnamski majstor budist Thich Nhat Hanh zapadnjacima pokušava objasniti taj aspekt istočnjačke misli, kazujući nam da među smo. Neizbježno smo i neraskidivo povezani sa svima i svime u svemiru, i to stanje međubivanja razlog je zašto ne bismo smjeli sebično i uzaludno juriti za vlastitim ciljevima individualnog imetka i moći. Iako manje upadljivo, vjerovanje u jednost također je i dio judeokršćanske tradicije. 1939. godine, dok je Europu tresao još jedan razarajući pokušaj dominacije nad svijetom, židovski teolog i filozof Martin Buber obratio se Nacionalnoj konferenciji palestinskih učitelja u Tel Avivu. Svoje obraćanje završio rekavši, citiram: ništa ne opstaje nego ono što se uzdigne iznad ambisa današnjih čudovišnih problema, kao i iznad svakog ambisa svakog vremena. Lepit krila duha i kreativne riječi. Ali onaj koji vidi i čuje iz jedinstva također će ponovno vidjeti i razaznati što se vječno može vidjeti i razaznati. Prosvjetitelj koji pomogne da se čovjeka vrati vlastitom jedinstvu, pomoći će da ga se ponovno stavi licem u lice s Bogom. Kraj citata. U kojoj god da se pojavili tradiciji, duhovni običaji usredotočeni su na svijest o međubivanju, najčešće imaju zanimljivu psihološku nuspojavu da svojim najposvećenijim sljedbenicima donose znatnu zemaljsku sreću, gotovo bez obzira na vanjske okolnosti. U knjizi koju su u suradnji napisali psiholog Daniel Goleman i njegova svetost Dalaj Lama, naslovljenoj Destruktivne emocije, znanstveni dijalog s Dalaj Lamom, Goleman piše, citiram:
Sam čin brige za dobrobit drugih, čini se, stvara jače stanje dobrobiti u čovjeku samome. Kraj citata. Posljednje godina sve veći broj znanstvenika ponavlja taj stav. Godine 2002. na konferenciji o znanosti u umu, koja je prisustvovao Dalaj Lama, istaknuti australski neurobiolog Jack Pettigrew primijetio je, citiram, ako pođete do Dharamsale, indijskog doma tibetske zajednice u izgnanstvu, penjete se kroz maglu usred zime i izađete na jarko sunce kao da idete u nebo. Ono što vas se odmah dojmi vesela su nasmiješana lica Tibetanaca koji nemaju puno, užasno su osiromašeni, a ipak sretni. No, zašto su sretni? Kraj citata. I samog Dalaj Lamu zanima znanstveni odgovor na to pitanje, kao i pronalazak sekularnog načina da se stvori taj suosjećajni osjećaj međubivanja koji postižu vjerni sljedbenici tibetanske budističke meditacije. U tu je svrhu pokrenuo međunarodni niz razgovora između znanstvenika i budističkih učenjaka, od kojih je najnoviji 2003. također sponzorirao Institut uma i života u Koloradu i McGovernom institut na Massachusetts Institute of Technology, MIT. Njegova je namjera da ti razgovori iznađu praktična rješenja za destruktivna stanja uma koja i budisti i znanstvenici smatraju izvorom ljudskih sukoba i patnje. Kao psiholog posebno me se dojmio Dalaj Lamin opis onih koje bih mogla nazvati sociopatima ili ljudima lišenim aktivnog osjećaja dužnosti temeljenog na povezanosti s drugima. On takve pojedince naziva, citiram, ljudima koji nemaju dobro razvijene ljudske živote. Kraj citata. Točnije. Dalaj Lama je za napade na svjetski trgovački centar rekao, citiram, tehnologija je dobra stvar, ali upotreba tehnologije u rukama ljudi koji nemaju dobro razvijene ljudske živote može biti katastrofalna. Kraj citata. Do mjere u kojoj je nečija sposobnost za imanjem dobro razvijenog ljudskog života olakšana ili ograničena njegovom ili njenom sivom tvari, to budističko tumačenje sociopatije naglašava najzanimljiviji spoj od sviju, sastanak religije i neuropsihologije. Možda je sociopatija životna lekcija koju ne uči neka tjelesna sposobnost ili ograničenje, nego emocionalna slabost. Drugim riječima, neki ljudi moraju naučiti kako se živi s izuzetnom ljepotom ili bez nogu ili kao prosjak, a drugi, oni bez savjesti, moraju naučiti što znači živjeti bez sposobnosti da se brinu za druge. Ovdje dolazimo do ironije, jer to karmičko stanje, ako ćemo ga tako nazvati, uistinu može biti razlog zbog kojeg bismo mogli žaliti sociopate, kao što bismo mogli žaliti slijepu siroćad, bez obzira vjerovali ili ne u sredstva karme. Iako psihologija poznaje vrijednost suosjećanja i osjećaja jednosti, psiholozi za sad nisu istraživali nikakve izravne metode kojima bi se to moglo postići, čime su sociopate i posebno naše zdravije učenike ostavili donekle na suhome kada je u pitanju uzdizanje savjesti. Kao načine na koje se može povećati zadovoljstvo životom, psiholozi sve češće preporučuju moralno obrazovanje za normalnu djecu i darivanje i volonterstvo za odrasle, ali psiholozi se tradicionalno puno više zanimaju za projekte poput osnaživanja međuljudskih granica i treniranja samopouzdanja i nametljivosti. U tom pogledu, psihologija me u odnosu prema spiritualnosti podsjeća na gladnog putnika u drevnoindijskoj paraboli naziva kamen mudre žene. Jedna verzija te parabole, čiji je autor davno zaboravljen u drevnoj povijesti, može se naći u zbirci priča koje je sastavio Arthur Lenehan, a koju je 1994. izdao ironično ekonomski tisak. Ide priča. Mudra žena, putujući kroz planine, u potoku pronađe dragi kamen. Idućeg dana srete drugog putnika koji bješe gladan i mudra žena otvori torbu da s njime podijeli hranu.
Gladni putnik vidi dragi kamen i pita ženu da mu ga dadne. Ona to učini bez oklijevanja. Putnik pođe, radostan zbog svoje dobre sreće. Znala je da kamen vrijedi dovoljno da mu do kraja života osigura lagodan život. No, za nekoliko dana povrati se da vrati kamen mudroj ženi. Razmišljao sam, reče. Znam koliko je vrijedan taj kamen, ali vraćam ga u nadi da ćete mi dati nešto još vrednije. Dajte mi to što nosite u sebi, zbog čega ste mi mogli dati kamen. Mudri i sretni tibetanski budisti, a svakako i sam Dalaj Lama, podsjećaju na kolbine i demonove uzore izuzetne savjesti, poput Suzy Valadez koja hrani gladne u Meksiku i bivšeg predsjednika koleđa Jacka Colemana koji je pokušao osnažiti vlastiti osjećaj međubivanja i suosjećanja, tako da je živio i radio kao kopač rovova, sakupljač smeća, beskućnik. I budistički svećenici i psihološki uzori ilustriraju kako svijest koju pruža izuzetna savjest poboljšava ljudima živote i čini ih sretnima. Ta sreća nije posljedica nikakve kognitivne strategije, niti ponovnog pripisivanja povremenih neuspjeha kozmosu, a dugoročnih uspjeha samom sebi. Kolbi i Damon zapravo pišu da su njihovi moralni uzori većinom tvrdoglavi realisti po pitanju okolnosti ljudskog života i svog vlastitog ograničenog potencijala da mijenjaju te uvjete. Ne, važnije od obične kognitivne prilagodbe, izuzetna savjest uključuje snažan i umirujući osjećaj da smo dio nečega većeg od samih sebe. Odista. Čini se da je savjest spona između psihologije i spiritualnosti, kao što otkriva ono što psiholozi danas znaju o jedinstvenom efektu podizanja koji pruža osjećaj za moral utemeljen u emocionalnoj povezanosti. U vjeri i duhovnosti iskustvo na tom mjestu svakojako se naziva jednost, jedinstvo, međubivanje. U psihologiji se naziva savjest ili osjećaj za moral. Kako god da se zove, moćan je to sjedinitelj ljudskih misli, osjećaja i djela koji poznaje svoje porijeklo u našoj pradavnoj biološkoj prošlosti. Kroz naše gene, mozgove, a možda i same duše, postao je sila zaštite, poduzetnosti i očuvanja raspoloženja u našim psihološkim i društvenim životima, a već tisućama godina obraća se našim najuzvišenijim tradicijama i najuzoritijim članovima našeg roda. Savjest je glas tih i tanan koji nam od... Savjest je glas tih i tanan koji nam od najranijeg djetinjstva naše vrste pokušava reći da smo evolucijski, emocionalno i spiritualno jedno i da se moramo, ako tražimo mir i sreću, tako i ponašati. Savjest i samo savjest može nas prenijeti iz vlastite u tuđu kožu ili čak u dodir s apsolutnim. Utemeljena je u našim međusobnim emocionalnim vezama. U svom najčišćem obliku zove se ljubav. I najljepše od svega, i mistici i evolucijski psiholozi koji se ne slažu oko mnogo čega drugog, slažu se da su ljudi po normalnoj prirodi skloniji ljubavi nego zglobi. Taj zaključak označava zapanjujući odmak od našeg uobičajenog, ciničnijeg pogleda na same sebe. Teolozi i znanstvenici također se slažu da su ljudske pogreške koje najčešće krše našu uobičajeno blagonaklonu prirodu dvojake. Prva je pogreška žudnja da osobno imamo vlast nad drugima i nad svijetom. Ta motivacija podrazumijeva iluziju da je dominacija vrijedan cilj, iluziju koja nam je najčvršće usađena u sociopatski um. A druga je tragična greška, moralno isključenje. Znamo da je beskonačno opasno zaključiti da je drugo nešto manje od čovjeka, drugi rod, druga rasa, stranac, neprijatelj, a možda i čak i sam sociopat. Zbog čega je pitanje što učiniti s moralnim odmetnikom toliko nelagodno i u teologiji i u psihologiji? Kako da se nosimo s potencijalno kataklizmičkim izazovom ljudi koji jednostavno nemaju dobro razvijene ljudske živote?
Psihologija je za sad to pitanje ostavila sasvim bez odgovora, iako se čini kao sve hitnije pitanje kako vrijeme prolazi, a tehnologija se širi. I uostalom i đavo se razvija. Što se tiče pitanja tko ima više sreće, osoba koja se bešćutno bavi samo upravo onime što hoće ili vi koji imate dužnost prema vlastitoj savjesti, još jednom vas pozivam da zamislite kakvi biste bili da nemate sedmog čula. Ali ovaj puta, dok maštate o svom golemom utjecaju i bogatstvu ili svojoj trajnoj dokolici bez krivnje, zamislite to dok imate na umu što savjest i samo savjest može unijeti u život, što je uistinu i unijela u vaš. Jasno zamislite lice nekoga koga volite više od svega što imate na svijetu, nekoga za koga biste se bez razmišljanja zaletjeli u zgradu u plamenu da se to od vas traži. Roditelja, brata, sestru, dragog prijatelja, životnog partnera, svoje dijete. Probajte zamisliti isto to lice, lice roditelja ili kćeri ili sina, kako plače u tuzi i boli ili se smiješi u miru i sreći. A sada na trenutak zamislite da biste mogli zauvijek gledati i ne osjetiti baš ništa. Ni traga ljubavi, ni trunke želje da pomognete ili barem da uzvratite osmijeh. No, nemojte predugo zamišljati tu vrtoglavu prazninu, mada bi se protegnula na čitav život da ste osoba bez savjesti. Netko ko bez krivnje može raditi što god hoće. Radije se vratite svojim osjećajima. U mislima gledajte lice koje volite, dodirnite obraz, čujte smijeh. Savjest naše pojedinačne živote svaki dan obogaćuje upravo s takvom vrstom značenja. Bez toga, bili bismo emocionalno prazni i stalno se dosađivali, a dane bismo provodili u repetitivnim igrama koje smo sami stvorili u nedostatku bolje ideje. Većini nas, većinu vremena, savjest je toliko uobičajena, toliko svakodnevna i toliko spontana da je niti ne primjećujemo. No, savjest je također mnogo veća od nas samih. Jedna je to strana sukoba između drevne frakcije nemoralne sebičnosti koja je oduvijek bila osuđena na propast i psihološki i spiritualno i jednako bez vremenskog kruga moralnih umova. Kao psiholog i kao građanin vrste glasam za ljude sa savjesti, za one koji su puni ljubavi i odanosti, za velikodušne i blage duše. Najviše se divim onim pojedincima koji vjeruju sasvim jednostavno da je pogrešno nanositi bol drugima i da je dobrota ispravna i čija djela svaki dan u životu tiho vodi taj osjećaj za moral. Oni su svoja vrsta elite, stari su i mladi. To su ljudi kojih nema već stotinama godina i dijete koje će se sutra roditi. Dolaze iz svakog naroda, kulture i vjere. Najviše su svjesni i usredotočeni članovi naše vrste. I oni jesu i oduvijek su bili naša nada. Kraj.